S obzirom, gospodo novinari, ovaj postupak je tajan. I mi smo vezani zakonom i ne smijemo ništa govoriti što se tiče i vas. Mi smo i zbog toga stavili prijedlog, odnosno privremenu mjeru, da se današnje najavljeno emitiranje izloči biti na Novoj TV, navode danas provjerio, da se to zabrani. Svatko od nas ima pravo na obranu i dok god postupak nije dovršen, svi smo nevini. Što je sud rekao? Nismo još dobili odluku suda, mi smo stavili prijedlog. A sud će odlučiti. Ali ja ću morat, naravno, u zaštiti interesa prava obrane i nas, ako ćete dalje nastaviti pisati ovako kao što ste pisali, a inače što pišete, ja ću morat protiv svih vas staviti, naravno, kaznenu prijavu. I postupak je tajan, vi ne možete iznositi činjenice iz ovog postupka. Ne smijete. Vi niste iznad zakona. Dobro, to ćete vi rješavati ako smatrate da služite medije. Ne, nemojte, vi budite pristojni prvo sa mnom, ako hoćete da ja s vama razgovaram. Izvolite se. Ili nam možete reći, dakle, vaš branjenik ostaje ili... Ne mogu vam ništa govoriti o postupku... Ali time ne zadiremo u to. Jer vi razumijete, ne mogu vam govoriti nijednu riječ o postupku koji je tajan i mene zakon obvezuje. Hvala vam. Dobro, otišao je s policijom, valjda to znači istražni pritvor.